Ništa, ajde misli da pravimo neke ovako vrlo kratko. Čuješ, dakle, Mirsa, dobro došao mi, ja te dobro znam, poznajem te i kao trener i kao prijatelj i kao trening partner, ali htio bi evo danas u kratkom intervjuu samo pozvat ljude da sudjeluju u ovoj jednoj, ajmo to nazvat, akciji. Mirsa, ti si triatlonac, trkač, dijabetes tipa 1 od 13. godine, je tako? Imali smo cijeli peh kad smo se zapravo zadnji put spremali od polumaraton, onda smo ušli u drugi trenažni proces i uganuo si iz Globe, ili tako? Završio si? Ne, za vrijeme trčanja nisam ga uganuo, nego slomio sam ga. Točno. No dobro, to je cijela ona lavina bila, to ljudi znaju, zacjenjivanje i na kraju dovelo do toga da dotakli smo dno sa amputacijom noge. Možeš ispričati sigurno, mislim, za svake, poput mene, bivšeg vrhunskog sportaša, kad si mi to rekao, za mene to bilo ono, ne znam, što bi tu mogao napraviti, to je bilo neizbješno i cijela ova priča da zapravo si ti se oporavio sada i zar stvarno opet želiš trčati, mislim, ono, roditelji su protiv. Oporavljam, kroz svo ovo vrijeme to je nekako fali trčanje, ne samo trčanje, nego sportska aktivnost općenito, znači i sjest, otići na biciklu i ne znam, otići na plivanje, a i trčanje, evo. Prije koliko je napravljena amputacija noge? U 7. mjesecu, sredinom 7. mjeseca. I reci mi, kad je rana zacijelila, bila je prilagodba i dobio si tu protezu koju biti samo... Pa ne baš odmah, nego ipak mora proći jedan period kada se može početi koristiti proteza, zato što je to još uvijek sve osjetljivo i onda potrebno je znači neko vrijeme prije nego što se krene sa protezom. S time da to se ne krene odmah, nego to ide najprije uz pomoć štaka i onda najprije 2, pa 1, pa onda pomalo hodanje. I ti, moram ovdje dodati, skupa smo od samog početka započeli sa aktivacijom i održavanjem mišića trupa, ali tako? Tu smo puno. Ajmo reći... Nakon izlaska iz bolnice smo mi krenuli sa vježbama, bez obzira što ja tada još uvijek nisam imao protezu za hodanje, ali za naše vježbe nije niti bila potrebna. Apsolutno. Znači, sjećam se bila, znači, tu je sad, to ti najbolje znaš koliko je sad teško u biti održati stabilnost kad zapravo ti je sve narušeno, kako mi kažemo, i za kinetički lanac. Znači, ne mogu biti u svojoj poziciji, ali u svakom slučaju shvaćam, evo sad da postoje te naprave, sad mi ti to kaže, evo ti si to, ja to još nisam vidio, pošto radim online, znači ta proteza koja ti omogućava da trčiš, da voziš bicikl ponovo, koliko si rekao, 1000 kuna? Pa ona košta 35.000 kuna, s time da nisam siguran da li je, još uvijek je nisam testirao na vožnji bicikle, ali bio sam sa njom na trčanju i stvarno pruža mogućnosti skoro iste kao kada sam imao prije nego što mi se desila ta operacija. Mislim, ja sam to vidio odmah kad si... Ima jako puno pokreta, puno sam mobilniji, prirodnije hodam. Probao si trčat, stvarno ide, ala? I probao sam trčat, da. Lagana, rekao si kompozitni materijali, karbona ima svega. To se proizvodi gdje? U Njemačkoj negdje? Ne, zapravo firma je Otobok, koja inače djeluje u cijelom svijetu, ali... Ajde, dobro, Mirsad, ono što je ideja, znači, pozovemo ljude da
ove božićne blagdane, kad i onako trošimo povećan novac i kad želimo napraviti dobro djelo, da uplatimo na račun, dakle postoji račun koji je otvoren za donacije i ja znam da će puno mojih prijatelja koji su istinski zaljubljenici u kretanje i koji potpuno razumiju ovo što se tebi desilo, neki od njih znaju tu priču da će donirati i skupimo tih 30 i nešto tisuća kuna i stvarno i vidimo se negdje na terenu. Želim ti vidjeti da ponovo trčiš, voziš bicikl, a plivat, pazi, misli i tako možeš, to sam ti rekao već ovo ljeto, samo kantu stisneš od neke jamnice 5 litra među noge, zatvoriš i samo provlak na ruke i plivaš, ne, naravno uvijek neko da te gleda. Mislim da evo, hoćeš kaj dodat, poslaću te u jednom newsletteru, nisi vjerovao da ćemo snimiti, ali evo, hvatio sam te na blef, snimio sam sve. Možda bolje, da. Danas kad sam isto imao jedno snimanje i bio sam pun treme i nisam navikao na super ti ide. Ovako javno, gotovo ne govoriti o... Mislim da ovakve stvari trebaju biti javne, nisu privatne. Pazi, to se dešava, možda ti znaš, to se dešava jako puno ljudi, jer rekli smo dijabetes je pandemijska bolest koja je u top 10 najvećih pošasti. A kako možemo napraviti prevenciju te bolesti, barem ovog drugog dijabetesa koji svako od nas može dobiti, je zapravo da se redovito krećemo, da zdravo jedemo. I evo, Mirsad, mi ćemo napraviti donaciju i sve će pisat broj žiro računa. Ništa, hvala ti što si evo izdvojio večeras malo vremena za nas i čujemo se mi kojom drugom prilikom. Dobro, evo, hvala i tebi i hvala svima koji će sudjelovati u tome da nam pomognu da se nabavimo ovu protezu. Može, bravo. Ajde, bok. Hvala, pozdrav, bok.